Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Ivanu. Slava tebi, Gospodin. U ono vrijeme bijaše svadba u Kani Galilejskoj. Bila ondje Isusova majka. Na svadbu bijaše pozvani Isus i njegovi učenici. Kad ponesta vina, Isus suče njegova majka. Vina nemaju. Kaže joj Isus, ženo, što ja imam s tobom? Još nije došao moj čas. Na to će njegova mati poslužiteljima. Što god vam rekne, učinite. A bijaše ondje židovima za čišćenje 6 kamenih posuda od po 2 do 3 mjere. Isus kaže poslužiteljima, napunite posude vodom i napune ih do vrha. Tada im reče, zagrabite sada i nosite ravnatelju stola. Oni odnesu. Kad okusi vodu što posta vinom, a nije znao odakle je, znale su sluge koje zagrabiše vodu, ravnatelj stola pozove zaručnika i kaže mu, svaki čovjek stavlja na stol najprije dobro vino, a kad se ponapi u gore, ti si čuvao dobro vino sve do sada. Tako u Kani Galilejskoj učini Isus prvo znamenje i objavi svoju slavu, te povjerovaše u njega njegovi učenici. Riječ Gospodnja. Izvolite sjesti. Draga braćo i sestre, razmatrajući ulogu i važnost naše nebeske majke, blažene djevice Marije, imamo mnoštvo zanimljivih detalja, konkretnih svjedočenja iz njezinog života, kao i svjedočanstava mnogih koji su u proteklih 2000 godina osjećali obilje milosti preko blažene djevice Marije. Među mnoštvom tih svjedočanstava postoje neka poprilično uvjerljiva, istinita, s druge strane dramatična, ali imamo nekad neka svjedočanstva koja su na razini šale, koje pokušavaju na takav način prikazati osobnost blažene djevice Marije. Jedna od tih šala koje se vežu uz Mariju, kako bi se pokazalo naravno njezina ozbiljnost i njezina širina, govori jedna pobožna priča kako su neki ljudi u raju izgubili mogućnost ostati u raju. Nisu na neki način zaslužili pa su trebali završiti u čistilište. I Sveti Petar je po toj priči bio zadužen čuvati ključala i zaključavati vrata raja. No, ta pobožna šaljeva priča kaže da je Isus pomalo ljutito došao Petru i dao mu primjedbu kako slabo čuva vrata, jer oni koji su određeni za čistilište ipak se nalaze u raju. I pri tome pomišlja da Petar nije dobro učinio svoju ulogu. Petar pomalo zabrinut, kaže učitelju, čuvam ja vrata, ali tvoja majka otvorila prozor kroz koju su se oni ponovno vratili. Ova pobožna i šaljiva priča o blaženoj djevici Mariji može pokazati njezinu veličinu i njezinu brigu za sve izgubljene duše, ali istovremeno može svima nama nekad poslužiti i kao određeni alibi ili određena napast koja nas udaljuje od onog istinskog otajstva kojega je Marija svojim životom uvelike potvrdila. Pouzdavati se u samilost i pomoć neba usprkos našem nedovoljnom sudjelovanju može biti zbilja bosi klimač. Možemo istinski pomisliti da će nam se nebo zagovorom nebeske majke smilovati,
A s druge pak strane nam to može, pomišljajući da je već unapred sve osigurano, mogućnost udaljavanja od neba. Ne želeći, naravno, ni kroz tu šaljivu priču umanjiti vrijednost i važnost nebeske majke, upravo kroz današnji evanđelski odlomak, kojega sam izabrao za promišljanje o osobnosti naše nebeske majke, primijetiti njezinu spremnost na poučljivost, u čemu nas i ona potiče svojim dosljednim primjerom. Imamo situaciju velike gozbe na svadbi, u kojoj sigurno je svatko od nas, barem u nekom obliku, imao slično iskustvo, gdje se stvara nervoza, hoće li sve što je planirano biti dovoljno za proslavu bilo kakvog karaktera. I na tu svadbu, na tu proslavu, što ništa nije čudno, zna doći ponekad više od planiranih. I to stvara određenu poteškoću. Promatrajmo taj trenutak kroz pozivnicu Isusu i njegovim učenicima. Ako ćemo govoriti da je bio Isus i njegovi 12 učenika zajedno sa Marijom, a možda je se tu neko priključio, onda tu možemo slobodno reći da se možda na jednu pozivnicu priključilo barem 14 ili 15 ljudi. Što nije baš ugodno, što nekad stvara određenu jezu onima koji, želeći ugostiti svoje goste, često upadaju u nepriliku, mogu li sve pokriti. U jednom trenutku Marija primjećuje da vina nemaju, što je znak da to veliko slavlje dolazi u pitanje. Što Marija tada čini? Ili bolje prvenstveno postaviti pitanje, što bi na tom mjestu učinio ja i ti? Možda bi, ako nam je domaćin toliko blizak, spremno odustali od uloge samog gosta i ponudili se za pomoć, a možda bi pak po svojoj drugačijoj osobnosti tapkali nervozno za stolom, tražeći da nam se donese ono što u tom trenutku želimo, komentirajući ili ogovarajući te naše domaćine koji se po našem razmišljanju nisu dovoljno pripremili. Marija izabire upravo ono prvo. Izabire pomoć. Izabire posredništvo. I umjesto da javno razglašuje i na taj način sramoti domaćine slavlja, ona dolazi svom sinu i šapuće mu: vina nemaju. Jednostavne riječi, vina nemaju. S tim oblikom Marija upozorava na možda manjkavost organizacije ili možda sebičnost i preotvorenost gostiju koji sebi očito dozvoljavaju previše. Na koji način Isus odgovara prema Mariji? Pomalo neobičan, pomalo neočekivan, pomalo osoran način, u kojem umjesto da joj pomogne, umjesto da posluša svoju majku, on se okreće od nje i kaže: ženo, što ja imam s tobom? Još nije došao moj čas. Brate i sestro, promatrajući dijalog između majke i sina, između Marije i Isusa, možemo primijetiti i naše mjesto kada molimo se za posredništvo Mariji u svojim potrebama. Jedno pitanje koje pritisnuti svojim bolima gotovo nikad ne postavljamo glasi: treba li ono što tražimo od Boga posredništvo Marije baš nužno meni u tom trenutku? Mi ćemo slobodno doći i tražiti što nam treba, ali treba li nam zbilja to što nam je prioritet naših traženja, naših molitava, naših zavjeta? I drugo pitanje, što mislimo, je li možda Bog
predosjeća našu potrebu? Je li Bog predosjeća i u svojoj providnosti proviđa način kako da nam pomogne i prije nego što ga zamolimo? Ovo su dva jako bitna pitanja na koja Marija svojim prisutnošću nas poučava. Ona ne otvara tek tako vrata svima onima koji su potrebni pomoći, nego nas prvenstveno uči da svatko zavrijeđuje otvorena vrata, ali svatko bi trebao surađivati s Bogom, ne samo da Bog tek tako otvara vrata, nego da i ja sudjelujem u tome svojom otvorenošću, svojom providonošću, svojom uviđajnošću, a ne svojom sebičnošću, koja se često zna povezati uz duhovnost. Trenutak u kojem Marije dobiva odgovor, ženo, što ja imam s tobom, još nije došao moj čas, trenutak je u kojem Bog ne odgovara odmah našu molitvu. Bog ne uzvraća onom željenom milošću kada tražimo u tom trenutku. Jer što znači još nije došao moj čas? To znači da Bog zna najbolji trenutak u našem životu kada je potrebno nešto učiniti i potiče nas na povjerenje. I Marija upravo u tom smislu čini korak dalje prema poslužiteljima, govoreći: što god vam rekne, učinite. Mi ćemo tako često, tražeći od Boga milost, spremno učiniti sve što se od nas očekuje, barem načelno. Netko će reći da bi dobio određenu milost, hodočasti na određeno mjesto, hodočastit ćemo. Da bi dobio određenu milost, moli određene molitve, molit ćemo. I niz drugih stvari, samo je pitanje jesmo li spremni kroz niz tih vanjskih detalja sudjelovati u Božijem povjerenju. Jer Bog nekad za svoje čudo traži nama neshvatljivo. Kao što ćemo vidjeti u današnjem evanđelskom odlomku. Isus poslužiteljima kaže nešto što je nezamislivo. Da posude u koju se ulijeva voda za čišćenje ruku, znači posude u kojima je nečista voda, oni uliju novu vodu, ali tu je već posuda nečista, da uliju vodu i da zagrabe i nose ravnatelju stola. Smo li svjesni koliku nesigurnost svojim zahtjevom Isus stavlja pred te poslužitelje? Oni znaju što nose pred poslužitelja stola. Oni će, ako će riskirati, dobiti od poslužitelja stola kritiku, dobit će kaznu, možda će dobiti otkaz. Oni ipak, slušajući savjet Marijin, čine nešto što je u tom trenutku sigurno neprihvatljivo. I Bog preko povjerenja čovjeku čini čudo čovjeku. Drugo jako bitno pitanje, kada gledamo Mariju kao Gospu zdravlja i kada gledamo našu molitvu upravljenu Gospi zdravlja, i kada očekujemo upravo taj odgovor, učinite sve što vam kaže, što bi u našem slučaju, brate i sestro, bio trenutak koji bi Bog od nas tražio za željeni ishod? Za poslužitelje jako dobro znamo. Poslužitelji su trebali zagrabiti vodu iz nečistih posuda i nositi ravnatelju stola. Oni ne znaju da ta voda postaje vino, ali oni vjeruju da će s tim činom biti napravljen preokret. Moramo, kad molimo našu nebesku majku za posredništvo, u mnogim našim bolima, moramo u toj molitvi uključiti i pitanje: draga Gospe, što to Bog od mene traži, meni neprihvatljivo, ali nužno,
da bi dobio željeni cilj? To pitanje mogu s velikom sigurnošću iz osobnog iskustva, kao i sigurno mnogih drugih, reći da gotovo nikad ne postavljamo. Jer pretpostavljamo neke oblike koji su opet naučeni na vanjski način, što to Bog od mene traži. I opet se zaustavljamo na hodočašću, na molitvi, na zavjetu i tu stajemo. Bog, da bi naš život ozdravio, da bi zdravlje zavladalo ponovno u našim odnosima, ne očekuje samo da tek tako operemo ruke, nego da počinjemo oprati i svoj obraz, i svoje riječi, i svoja djela, i svoje misli, i niz drugih stvari. Jer da bi se čudo dogodilo, nije potrebna samo Božja milost, Božje čudo, nego je potrebna i ljudska suradnja. Mi na taj način, promatrajući ovaj postupak traženja čuda, ulazimo u postupak koji nam možda nije prioritet, ali Bogu je, a to je naše obraćenje. To je naš novi pogled prema stvarnostima koje imamo. To su situacije u kojima Bog preko našeg života ne samo želi ozdravljenje našeg člana obitelji ili naše osobno, nego želi da živimo stvarnost zdravim očima, zdravim riječima, zdravim pogledom, zdravim pomišlom, zdravim bićem, koje se na taj način otvara onom tjelesnom ozdravljenju ili željenom milosti. Upravo na takav način, brate i sestro, slijedeći Marijin put, dolazimo sigurno lakše i bolje do željenog cilja. Pa pogledajmo stvarnost uloga u ovom evanđelskom odlomku. Na samom kraju evanđelskog odlomka, ravnatelj stola, kada je kušao vino, a koje je prije bila voda, kada je primijetio da je to vino očito bolje nego što je prethodno, traži mladoženju i on ga na određen način, sad je pitanje koliko je tu bilo svjedoka, sramoti, ukori ga, govoreći mu šta treba napraviti ili što bi trebalo napraviti. I onda mu kaže, svaki čovjek stavlja na stol najprije dobro vino, a kad se ponapiju gore, ti si čuvao dobro vino sve do sada. Pa Bože dragi, zar ravnatelj stola nije taj koji treba paziti na sve te vrijednosti? Što ova gesta, brate i sestro, u našem životu može značiti? Mi koji znamo što treba činiti, mi koji upozoravamo što treba činiti, često ne činimo to što govorimo. I tu se stvara raskorak. Ravnatelj stola takvog karaktera će uvijek drugome čitati lekcije, a osobno će biti udaljen od stvarnosti čuda Božjega. I to je jedna velika napast. Vratimo se na onaj prvi primjer, velika napast mnogih vjernika koji pomišljaju, ja sam slab, ja sam grešan, ali meni će draga Gospa pomoći. A otvorit će taj prozor da ja ipak uđem u raj. Stoga ne moram se toliko brinuti, ne moram se toliko truditi, ne moram toliko na sebi raditi, jer Marija ne bi bila Marija kad i meni kao drugima ne bi pomogla. Tako da dolazimo preko one šaljive pobožne priče u onu drugu skrajnost po kojem će netko živjeti takozvano bezbrižno, pomišljajući ma sve je unaprijed riješeno. I tu se, brate i sestro, ne samo očituje konačna napast u otpadu od vjere ili ostanak ispred vrata raja, nego se očituje i propuštanje mogućnosti
na koje nas Marija, po primjeru govora poslužiteljima, svakodnevno upozorava. Što god vam rekne, učinite. I nije čudno, brate i sestro, ako ćemo vjerovati da su mnoge poruke zapisane u Međugorju istinski Marijine poruke, zar nećemo upravo kroz te poruke primijetiti njezinu usmjerenost na živo Krista, koje se sažimljaju u ovo već izrečeno. Što god vam rekne, učinite. Amen.